Dragi gosti iz zemlje i inozemstva, cijenjeni uzvanici. Esselamu aleikum. Hrvatska može s ponosom isticati primjer uloge i značenja muslimana u ukupnosti svojega društvenog života. U proteklih 100 godina islamska zajednica u Hrvatskoj vjerno je održavala svoje vjerske i kulturne tradicije, bila čimbenik mira, solidarnosti, rada i razvoja. Danas, kad je europski prostor preplavljen pitanjima vezanim uz migracije i integraciju izbjeglica iz ratom zahvaćenih država, strahom od terorizma i kulturnim napetostima, hrvatsko iskustvo zajedničkoga i mirnog života više je nego dragocjeno.